U glavnoj enciklopediji Zavoda za sve stoji da je kućni teatar Škrip Zikl organizacija gerilskog cirkuska. Ispočetka specijalizirani za neverbalni teatar koji svoje predstave zasniva na glazbi svih žanrova iz vlastite produkcije, predstavljajući priče koje su posveta vodvilu i njemim filmova s početka 20. stoljeća. Kroz godine djelovanja u vlastitoj su produkciji snimili nekoliko spotova ili kratkih filmova koji nazivaju dječjim filmovima za odrasle. Izveli popriličan broj grotesknih performansa, koncerata, klasične pantomime, klaunskih predstava, te se pojavili u mnogo radijskih i TV emisija. Izvode posebnu vrstu nastupa po kućama, ali ih se od 2005 godine moglo vidjeti po kazalištima, galerijama, klubovima, pubovima, trgovima, ulicama, vrtovima i tavanima. Ukratko, nakon 15 godina možemo reći kućni teatar Škrip Zikl je glazbeno-cirkuski laboratorij gdje različiti izvođači iskušavaju nove kazališne igre. Naglasak svih eksperimenta je iskustvo koje je često bitnije od rezultata. No, neki od njih ipak narastu još i više i dovedu do izvođenja na festivalima. Po uzoru na varijete s početka 20. stoljeća, kućni teatar Škrip Zikl izvodio je predstave iznenađenja za pobranu publiku. Izvodila se groteskna klaunska muzika, dadaistička poezija, stand-up, program Čovjek jukebox sa pjesmama za sva godišnja doba i uvijek različitim gostima. A suradnje su se protegle do Zagreba, Rijeke, Londona, Barcelone i nazad do Velikog Grđevca. Kako je jednom netko rekao, jednom se gleda, a cijeli život pamti, priča i prepričava. I šta sam još zaboravio? To je to. Ja mislim. Da. Eto. Da, idemo sad snimati. Evo ovako, kućni teatar Škrip Zikl je dotik. Pa dodao bi da sam gladan, da nisam danas ručao i da ide vlak.
To je to.